Da je veza između igrača i navijača Crne Gore posebna pokazala nam je devetogodišnja Jelena Vukčević. Ona je sa hiljadama prisutnih dijelila osjećanje ponosa i patriotizma zbog osvojene medalje. Spontano, onako kako samo djeca znaju, odlučila je da od svog džeparca kupi ruže i pokloni našim vaterpolistima. To je bio njen lično gest, onaj da pokloni reprezentativcima ruže. To je njena želja bila, volja. Jednostavno voli reprezentaciju uvijek. Zaista smo svi negdje bili oduševljeni gestom tvojim kada si odlučila da daš ruže našim reprezentativcima. Želim također da ti kažem da su oni oduševljeni sa tvojim gestom, da su mi rekli da ti prenesem pozdrav. Ministar Janović podsjetio je da je vaterpolo reprezentacija prva donijela medalju Crnoj Gori nakon obnove nezavisnosti. To je bilo 2008. godine, kada Jelena još nije bila rođena. Da je naša reprezentacija najuspješnija crnogorska reprezentacija i da uvijek je imala neku posebnu konekciju i posebnu vezu sa našim navijačima. Dakle, taj doček, vi ćete se sjetiti sigurno, 2008. je bio nezaboravan i kasnije sa svim našim medaljama uvijek su naši navijači išli sa nama na svjetskim i europskim prvenstvima koji su se održavali van naše države. Ministarstvo sporta otpočelo je kampanju digitalne pismenosti i zaštite djece na internetu. Zbog toga su poklonili Jeleni tablet. Uručena joj je kapa kako bi se uvijek sjećala vaterpolo reprezentacije. Jelena i njen otac su poželjeli našem nacionalnom timu mnogo uspjeha. Da našim reprezentativcima naravno poželimo još osvajanje medalja, da nas i dalje obraduju, da ih dočekujemo kao i do sad i da nam uljepšavaju svaki put, što mi kažemo, dan i godinu dok ih gledamo. Podsjetimo, vaterpolo reprezentacija je do sada osvojila 5 medalja na velikim takmičenjima i mnogo puta do sada učinila naciju ponosnom.